U sklopu službenog posjeta Hrvatskoj, predsjednica parlamenta Republike Estonije Ena Ergma sa svojim izaslanstvom posjetila Zaprešić. Gradonačelnik Željko Turk i njegov zamjenik Damir Benčević dočekali su goste u dvorcu Lužnica. Dakle, parlamentarni posjet, moram priznati da je ovo vrijeme koje sam ja proveo u Saboru na 4 godine ostavilo jednim dijelom traga i dakle osobama iz našeg protokola iz vrha Sabora koji koriste Zaprešić kada žele prikazati dio naše ljepote Hrvatske. Ja sam na to inače ponosan. To samo dokazuje da je svakim danom i sve više ove naše probuđene ljepote, naša istorijska vrijednost, ali i vrijedni ljudi i proizvod dakle, tog stvaralaštva su dostupni kako nama, a tako i čitavoj Europi. Među gostima bio je i Damir Kušen, veleposlanik Republike Hrvatske u Finskoj. Estonija je pratila Hrvatsku praktički od dana priznanja Hrvatske, bila je jedna među prvima. Od tada je konstantna podrška Estonije na hrvatskom putu i za Europsku uniju i praktički brojni projekti suradnje. Znanost, tehnologija, ono što male zemlje danas najviše povezuje upravo to područje. Kako oni koji proizvode znanje prenijeti onima koji primjenjuju znanje i praktički gledajući ovdje potencijal vašeg grada za znanost i tehnologiju, mislim da smo na dobro mjesto došli i da su to estonski kolege prepoznali i vjerujem da bi mogao biti jedan dobar projekt u tom području. Savjet mladih grada Zaprešića krenuo je s planiranim programom. Riječ je o predavanjima koja su namijenjena učenicima srednje škole Banje Josip Jelačić. Prvo predavanje bilo na temu poduzetništvo i zapošljavanje. Gost predavač, mladi uspješni poduzetnik Daniel Ackerman, s 25 godina zapošljava čak 25 ljudi. Suosnivač je tvrtke i studio, ima partnere u 20 zemalja i urede u 2 države. Tajne svog uspjeha i čari poduzetništva podijelio je s učenicima strukovnih smjerova srednje škole. Mislim da je najbitnije pronaći neku ideju, nešto drugačije što drugdje ne postoji. Odnosno, idealno pronaći neki problem koji je moguće riješiti i napraviti rješenje za taj problem i krenuti u tom smjeru. Dakle, kad se nađe ta neka ideja, kad se krene u nekakvi poduzetnički pothvat, bilo to firma ili obrt ili nešto drugo, onda je bitno zapravo biti jako uporan, ustrajan i stvarno truditi se, biti spreman na neka odricanja, ali to baš nije da samo otvorimo firmu i on to zapravo krene, nego stvarno treba raditi od jutra do mraka, kako se kaže, i dugo vremena raditi, možda bez nekakvog povrata novca, dakle bez neke plaće i onda se tek nadati zapravo uspjesima kroz neko vrijeme. Sljedeće predavanje Savjeta mladih, također namijenjeno zaprešićkim srednjoškolcima, bit će na temu prevencije ovisnosti, održat će se u 4 navrata. 10. ožujka u 19 sati na Zaprešićkom glazbenom salonu nastupit će Arsen Dedić. Cijena ulaznice je 50 kuna. 16. kolo prve Hrvatske kuglačke lige za žene odigrat će se 10. ožujka s početkom u 15 sati. Kuglačica graditelj Zaprešića ugostit će kuglački klub Sloboda Twin iz Virovitice. U sklopu uskrsno-korizmenog programa u Duhovno-obrazovnom centru Marin Dvor u Lužnici održat će se korizmena duhovna obnova i to od 16. do 18. ožujka. Obnova počinje 16. u 17 sati. Izložba Otkrivanje Danijele Šušanj otvorit će se 16. ožujka u 19 sati u galeriji Razvid. 17. ožujka u 20 sati odigrat će se 17. kolo prve Hrvatske kuglačke lige za žene. Snage će odmeriti kuglački klub Graditelj Zaprešić i Podravka iz Koprivnice. Kazališne predstava Amateri scene Knap odigrat će se 18. ožujka u Pučkom otvorenom učilištu. Cijena ulaznica je 60 kuna, a predstava počinje u 19 sati.